Poštovani gledatelji, dobro vam večer. Ja sam Nina Kljenak, a vi gledate Dnevnik N1 televizije. Vijest dana. Novi šok u jednoj hrvatskoj bolnici, objavljena zastrašujuća fotografija sa zagrebačkog Svetog Duha koja prikazuje tijela poredana na podu. Državni tajnik ministarstva zdravstva prstom upire u ravnateljstvo, premijer proziva stranku Možemo, a grad osnivač bolnice naglašava da se ne zna otkad je snimka i da je moguće i ovo. Pretpostavka u ovom trenutku je da je moguće da se radi o namjeri, odnosno o činjenici da je neko, odnosno pretpostavci, da je netko izvadio tijela iz rastavnih uređaja vani i da ih je slikao i tako pustio vani. Ostanite s nama, u Dnevniku donosimo i ove priče. Brojne reakcije na aferu s COVID testovima i unosnog posla mladog sina bivšeg zastupnika HDZ-a s državom. Vidite da su mi se oči razgoračene, ne mogu uopće vjerovati da to neko tako može napraviti. Ne znam što bi rekla iskreno, to, ovo je pravna država, postoji policija, postoji DORH, USKOK, neka sve istraže. Uvod u super izbornu 2024. Od 1. siječnja najavljena porezna rasterećenja plaća. Oporba poručuje, a zašto ne prije siječnja? Izabrana nova vlada Federacije BiH, prosvjed u Sarajevu zbog Schmidtove izmjene Ustava Federacije. Najveće kritike dolaze iz bošnjačke stranke Demokratska akcija. Uživo smo u Sarajevu, napadnuti novinar N1 televizije. Papa Franjo stigao u trodnevni pastoralni posjet Mađarskoj, razgovarao s Viktorom Orbanom, s kojim ima više neslaganja, od migrantske krize do rata u Ukrajini. Nevjerojatni prizor iz Madrida, zbog tučnjave prekinuta utakmica Partizana i Reala, čekaju ih drakonske kazne. Portal Index objavio je snimku mrtvih tijela na podu mrtvačnice Zagrebačke bolnice Sveti Duh, kao i priču da im u bolnici priznaju da se to zna događati jer nemaju dovoljno hladnjaka za preminule osobe. Ravnateljica bolnice nije htjela izaći pred medije, kao ni gradonačelnik Zagreba Tomislav Tomašević, u čijoj ingerenciji bolnica. Već je sve pokušala objasniti glasnogovornica grada s pričom, to se ne događa na bolničkoj patologiji. Tijela je možda netko izvadio, položio na pod i snimao. Preminuli na podu bolnice Sveti Duh, prizor koji šokira pacijente. Pa normalno, ako je istina, da nije dobro. Za svaku osudu. Da, za dostojanstvo. Da. Ako su priznali, onda kaj vam ja imam pričati? Onda je istina ako su priznali one. Pa je li vas šokira kad čujete tako nešto? Hvala Bogu da me šokira. Indeks piše da je snimka nastala prije više od 2 tjedna i da im bolnica priznaje da imaju nedovoljnih 12 hladnjaka za smještanje tijela pokojnika, kao i da su naručili novih 15. Ministarstvo zdravstva kaže da su im se obratili djelatnici patologije, da nemaju klimu i ventilaciju već 2 godine i da se širi nesnosan smrad. To je apsolutno neprihvatljiva i nehumana situacija, to što se događa na Svetom Duhu. Mi smo zaprimili nekoliko predstavki u ministarstvo. Ministar Beroš je razgovarao i sa ravnateljicom i sa gradonačelnikom Tomaševićem i da ih upozorimo na njihovu odgovornost. Očito imamo problem u ravnateljstvu KBA Sveti Duh. Što, nesposobni su obavljati posao ili? Tako to izgleda. Prozvana ravnateljica Ana Marija Šimundić kao i gradonačelnik Tomašević i zamjenici odbili su priču objasniti. Ma ne bi odgovarao, pa ne bi komentirao. Mislim da su to, ne, to su ono... Čisto jeste li bili upoznati uopće s tim stanjem u bolnici? Neću komentirati. Pa pred medije staje glasnogovornica grada. Snimka je autentična, ali... Je moguće da se radi o namjeri, da je netko izvadio tijela iz rastavnih uređaja vani i da ih je slikao i tako pustio vani. Znači, bolnica će podnijeti kaznenu prijavu. Ne odgovara tko smješta ravnateljici, a priča je došla i do premijera. To je pitanje za grad Zagreb, to je gradska bolnica i za Možemo. Neka se oni očituju i odgovore na to pitanje. Mislim da to isto nije u redu s obzirom na podatke koji su izneseni. A kada su 2 pacijentice dijelile krevet u sisačkoj bolnici, Plenković nije govorio da je to pitanje za HDZ. Jedina članica Možemo koja je odgovarala na pitanja kaže stanje u bolnicama posljedica je krpanja. I posljedice zdravstvene politike, kakvu imamo već 20 godina,
se jednako odražavaju i na državne bolnice, i na lokalne bolnice, i na županijske bolnice. I gdje god taknete, vidite da imamo sve gore stanje. Sanitarna inspekcija tri puta nenajavljeno je došla u bolnicu i nije našla ništa sporno. Ravnateljica bolnice dosad je 10 puta anonimno kazneno prijavljena, ali zagrebačka vlast je brani. Baš su joj jučer dodijelili nagradu grada Zagreba u iznosu od 50.000 kuna. Katarina Brečić, N1 Zagreb. Afere u zdravstvu, pune stupce i dnevnike, sustav, kažu i pacijenti i djelatnici, vapi za ozbiljnom reformom. Nisu u pitanju samo plaće, već i model upravljanja. Naša Ema Bašić je ispred bolnice Sveti Duh u Zagrebu. Ema, doslovno afera za aferom. Da, Nina, ova posljednja poprilično bizarna je užasnula javnost, kao što ste imali prilike čuti i u prilogu moje kolegice Katarine Brečić. Vrijedi ponoviti tri bitna faktora. Prvi je upravo izvješće, odnosno priopćenje samog Državnog inspektorata koji kaže da sve tri inspekcije koje su obavljene nisu bile unaprijed najavljene, kao što je spomenuo državni tajnik u Ministarstvu zdravstva da nekada i znaju biti, te da u njima nije utvrđen nikakav zdravstveni ni sanitetski propust, odnosno doslovno rečeno da ni jedno tijelo pokojnika nije bilo izloženo na neadekvatan način, odnosno na podu ili obdukcijskome stolu. Ono što je rekla glasnogovornica grada danas jest da će bolnica podnijeti kaznenu prijavu, da će kontrolni ured samoga grada provjeriti cijelu situaciju, ali da je sada i na policiji da istraži cijeli slučaj, jer se, kako kažu, ne može utvrditi kada je nastala sama snimka. Također treba istaknuti da iz grada tvrde da je moguće da je riječ o montiranom procesu, odnosno da je postojao pojedinac ili skupina ljudi koja je izložila sama tijela i potom snimila videozapis kako bi sa svoje strane izvukla neku za sada nepoznatu korist. Upravo iz svih ovih razloga moj gost koji je u ovim trenucima sa mnom ispred bolnice Sveti Duh je gospodin Belina iz koalicije udruga u zdravstvu, pa ćemo njega za početak pitati. Gospodine Belina, dobar dan, poštovanje. Kako vi komentirate sam slučaj? Pa ne znam kako bi ga komentirao. Mislim da kao i svi drugi ljudi koji su ovo vidjeli, sam zgrožen i bez riječi. Zapravo uopće ne znam što bih mislio. Ukoliko je ovo realna situacija zastrašujuća, ukoliko je montirano, onda je zastrašujuće koliko neko može biti perfidan pa se i ovakvim sredstvima služiti da bi dobio neke političke bodove. Moram vas to pitati, jeste li do sada dobivali ikada pritužbe pacijenata na ovakve slučajeve? Ne, moram reći da ne. Zna se dogoditi u raznim bolnicama da u datom momentu ne mogu pronaći određenog preminulog pacijenta, ali to se riješi kroz sat vremena, ali ovako nešto nismo nikad dobili pritužbu. No nije ovo jedini slučaj, imali smo nedavno i slučaj Sisačke bolnice gdje se zapravo pokrenula inicijativa za smjenom ravnatelja bolnice. Kako vi gledate na ovu situaciju, neovisno o tome da li će biti utvrđeno da je montirani proces ili nije, treba li ovdje ravnateljica na Svetome Duhu snositi ikakvu odgovornost? Dakle, ukoliko je situacija realno ovakva, onda je to uvijek problem uprave, naravno, jer očito nije dobro onda taj segment, ne upravlja se kvalitetno tim segmentom zdravstvene skrbi. Međutim, ne mislim da to traženje Pedra da ga malo odignemo od zemlje puno pomaže, jer zapravo to ne rješava problem. Dakle, moramo vidjeti u čemu je nastao problem riješiti na korist i ove bolnice i njenih pacijenata i svih ostalih bolnica u Hrvatskoj. E sad, ovdje je bio problem između ostalog i hladnjača, kako su sami zaposlenici spomenuli, no nije to jedini problem cjelokupnog zdravstvenog sustava. Je li ovo trenutak kada u vrijeme pregovora, odnosno budućih prosvjeda medicinskih sestara i tehničara, stvari isplivavaju na površinu ili je, opet se vraćamo na to pitanje takozvanog montiranog procesa, gdje sada pojedini detalji izlaze van u nečiju korist? Gledajte, mislim da je ovo neka situacija nekog raščišćavanja odnosa bilo političkih ili bilo nekih drugih unutar samih zdravstvenih ustanova, jer kao i u Sisku, tako i ovdje pretpostavljam da je neko od djelatnika zapravo snimio ovu snimku i objavio. Dakle, za ostvarivanje nekih svojih ciljeva. Po meni su i osobe koje su krive za ovakvu situaciju i osoba koja je to snimila, a da nije
ništa učinila s obzirom na zatečenu situaciju, apsolutno jednaka i apsolutno snose istu odgovornost. Tako da ne znam što bih rekao. Da li je to vezano uz činjenicu da smo u predizbornoj godini, da li je to vezano uz činjenicu da postoje ta neka nezadovoljstva unutar sustava i postoje razne struje koje imaju svoje agende, vidjet ćemo zapravo s vremenom. No tu su najkrhki, kao i obično, pacijenti, vi puno surađujete s njima i komunicirate. Što može u ovakvim situacijama nakon ovoliko slučajeva u posljednjih mjesec dana biti utješno za pacijenta na neki način da ono povjerenje koje smo rekli da je opstalo između liječnika i pacijenta i dalje postoji? Pa mislim da zapravo je najveći problem upravo to što ste rekli, povjerenje, da se u tim nekim igrama moći nepovratno to povjerenje ruši. Ono što je važno da moramo isticati primjere dobre prakse, da moramo isticati sve ono što je u sustavu dobro, ali isto tako upozoravati, otvoreno razgovarati o stvarima koje nisu dobre i pokušati ih popraviti. I svakako ulagati više u zdravstveni sustav. Apsolutno. Sve što se potroši za zdravlje je ulaganje, ne trošak. I tako trebamo razmišljati jer je zdravlje građana zapravo jedne zemlje, njezin vrlo bitan resurs. I mislim da je to dio o kojem moramo početi razmišljati na taj način. Gospodine Belina, hvala vam puno na razgovor. Hvala na pozivu. Kao što ste imali prilike čuti, inače sama vijest je svakako dočekana sa burom reakcija u javnosti, između ostalog i u redovima oporbe, pa stoga vrijedi napomenuti da sama bolnica je postala adekvatna, odnosno dozvolili su opciju pobačaja u bolnici kada je ravnateljica Ana Marija Šimundić stupila i preuzela mandat i samu bolnicu na svoje ruke, što vrlo vjerovatno u nekim redovima također nije dočekano sa najpozitivnijim načinom. S druge strane, nažalost, to nije jedini slučaj problema, kao što sam i sa gospodinom Belinom iskomunicirala, u samome zdravstvu, o kojima ćeš se ti u nastavku dnevnika, ako se ne varam, Nina, sada i baviti. Tako je, Ema, ali prije toga najnovije informacije, odnosno stiglo je priopćenje iz bolnice Sveti Duh. Evo, ja ću ukratko reći najvažnije. Kaže da rade sve da ispitaju sve okolnosti slučaja, da će se sankcionirati odgovorni. Ravnateljica tvrdi da je zatražila očitovanje predstojnika Zavoda za patologiju, koji je izjavio da se u mandatu ravnateljice uvijek postupalo u skladu s pravilnikom. A što se tiče samog mjeseca travnja, kad je navodno objavljena ova snimka, prema informacijama čitatelja, dakle prije dva tjedna, da u travnju, evo citiram, nije bilo preminulih osoba koje su ležale izvan rashladnih uređaja, a kamoli na podu. Bolnica je inače podnijela kaznenu prijavu danas protiv nepoznatog počinitelja. To su sve najnovije informacije vezano za ovaj slučaj, kojeg jasno vrlo pozorno pratimo i dalje. A nakon objave fotografije dvije pacijentice u jednom krevetu u sisačkoj bolnici, nakon čega jedna je preminula, dok je ravnatelj javnost informirao da je dobrom pokrenuta inicijativa za žurno razrješenje ravnatelja opće bolnice u Sisku Tomislava Dujmenovića od županijskih vijećnica Mosta Ljiljane Lampert i Luce Gašpar Šako. Kažu da ne mogu tolerirati nebrigu, diskriminiranje, omalovažavanje i ponižavanje kako pacijenata, tako i osoblja sisačke bolnice. Stanje je u bolnici komentirao premijer. Onaj tko je učinio da dvoje pacijenata završi u jednom krevetu će odgovarati za to, poručio je. Afere u zdravstvu, ali i nagomilano nezadovoljstvo pacijenata i djelatnika, to je slika sustava danas. Nezadovoljni plaćama, medicinske sestre, tehničari, ali i ostalo zdravstveno i nezdravstveno osoblje najavili su 3. svibnja niz mirnih prosvjednih akcija u raznim zdravstvenim ustanovama diljem Hrvatske, a zatim i veliki prosvjed na glavnom zagrebačkom trgu na dan sestrinstva 12. svibnja, ukoliko se do tada ne postigne dogovor o povišicama. Međutim, jedan dogovor je, čini se, ipak postignut. Danas bi trebao biti potpisan pravilnik o sistematizaciji kojeg vatrogasci godinama čekaju, a kojim bi mogao onda biti izbjegnut i najavljeni prosvjed sljedećeg četvrtka. Gotovo 35 godina ovaj medicinski tehničar radi u struci i to za plaću od 1000 eura. Kaže i sam je više puta u mladosti razmišljao zbog niske plaće i preopterećenosti napustiti struku pa i državu, ali želja da pomogne pacijentima bila je jača. Sada gleda druge kako odlaze.
mojih troje kolega koji imaju preko 30 godina radnog staža iz ovog grada, iz ovih gradskih bolnica su otišli, maknuli se i rade sasvim deseti posao. Ne zato što ne vole taj svoj poziv i taj svoj posao, nego jednostavno zato što ne mogu preživljavati. Konkretno ta dvojica su otišli konobariti. To ne konobare bilo gdje nego u gradu Zagrebu. Da je i ostalim zdravstvenim i nezdravstvenim radnicima, izuzev liječnika, dosta preživljavanja, upozorit će od 3. svibnja kada kreću mirne prosvjede u zdravstvenim ustanovama diljem Hrvatske. Mi ćemo za vrijeme pauze, dakle svaki dan od srijede pa nadalje u 11 sati organizirati prosvjed naših svih nezadovoljnih radnika. Taj iznos sredstava koji je odobren je sada za visoko stručnu spremu, dakle i liječnike i on, i ovo što je predviđeno sve u uredbi, sigurno je veći iznos nego bi dobili sa ovih 10% koje mi tražimo za sve ostale radnike. Sindikati na današnjem nastavku pregovora oko kolektivnih ugovora s ministrom Berošem nisu uspjeli postići kompromisno rješenje. Od svojih zahtjeva ne odustaju i kažu sve su opcije na stolu. Slijedi veliki prosvjed na središnjem zagrebačkom trgu na dan sestrinstva. To smo samo spomenuli i vidjeli da ostajemo na relacijama kojima smo bili i do sada. Znači, mi pripremamo sve ono što pripremamo. Ministar u ovom trenutku ne može nam dati nekakav bolji i pozitivni odgovor u odnosu na ono što nam je do sada dao, tako da smo tu gdje jesmo. Da će se stvari pokrenuti i s koeficijentima te sistematizacijom radnih mjesta nadaju se i vatrogasci. Traže donošenje pravilnika ili kreću u prosvjed na Markovom trgu, simbolično na dan Svetog Florijana, svog zaštitnika. Ako pravilnika nema do 4.5. imamo prosvjed. Na prosvjedu se očekuje negdje između 550 i 700 vatrogasaca sa otprilike nekakvih 60 do 70 vozila. Kažu, na donošenje pravilnika uzaludno čekaju već 3 godine. Na uredbe vlade koji se trebali propisati dodatak na, na opasnost za život i zdravlje, dodatak na posebne uvjete rada, dodatak na funkciju, nisu još uvijek donešeni, iako je zakonom propisano da se donesu 6 mjeseci od donošenja samoga zakona. Premijer je uvjeren da do prosvjeda vatrogasaca neće doći i da će novi pravilnik o koeficijentima biti objavljen uskoro. Vatrogasci su, je li potpisao ovaj Tucaković pravilnik? Ja mislim da je. Moramo sad pitati glavnu tajnicu vlade. Je li potpisao? Danas će biti objavljen. Evo, danas će biti objavljen tako da Sveti Florijan bude zadovoljan. Potvrđuje to i glavni vatrogasni zapovjednik i dodaje sve spremno. I dodaci i minimalni koeficijenti i osnovica, znači primjena osnovice, prema tome evo ja to je jako dobro i mislim da će to i tijekom drugog tjedna biti sve skupa završeno, naravno mora se provesti procedura. Jer u protivnom za vladu će i sljedeći tjedan biti u znaku vala nezadovoljstva i prosvjeda od djelatnika u zdravstvu do vatrogasaca. Nataša Vidaković, N1, Zagreb. 24 sata donose priču o mladom poduzetniku iz Varaždina, sinu bivšeg HDZ-ovog saborskog zastupnika, čiju firmu policija istražuje zbog navodnog krivotvorenja COVID testova. Zgrožena je ne samo opća javnost, već i ona stručna, te institucije koje upozoravaju u vrijeme pandemije ne isključujemo da se moglo loviti u mutnom. Što se točno događalo u ovoj zgradi u Varaždinu, javnost ne zna, a ne znaju ni čelni ljudi u resornom ministarstvu. Vidite da su mi se oči razgoračene, ne mogu uopće vjerovati da to neko tako može napraviti. Iza moguće kriminalne afere stoji 24-godišnji Filip Mihalić, sin bivšeg HDZ-ovog saborskog zastupnika Anđelka Mihalića. Njegova tvrtka lani je navodno uvozila testove za koronu od licenciranog proizvođača Kine, da bi ih onda, sumnjaju istražitelji, počela krivotvoriti u Turskoj i prepakiravati u Varaždinu. Berošev tajnik ističe kako Ministarstvo zdravstva s tom tvrtkom nema ugovore, ali ne osporava činjenicu da su se testovi nabavljali sa svih strana. Bila je korona kriza, nije bilo nikakve zaštitne opreme, nije bilo tih testova, znači to su bili novi testovi. Očito je neko lovio u mutnom, ako je tome tako, onda nek organi pravosuđa tu postupaju, mi ih apsolutno podržavamo. U ovoj ljekarni u centru Varaždina, kažu nam, redovito dobivaju i prodaju testove Bosonovog pakiranja. A upravo iza dijela tih pakiranja krije se Mihalićeva muljaža. Detektivi PNUSKOK-a i policijske uprave Varaždinske imaju pune ruke posla.
Policijska uprava Varaždinska temeljem zaprimljene anonimne prijave raspolaže određenim saznanjima, te su u tijeku intenzivne provjere zaprimljenih navoda, ali i poduzimanje drugih potrebnih mjera i radnji iz nadležnosti policije, a o kojim detaljima, nažalost, u ovom trenutku ne možemo javno iznositi podatke. Dok 2019. Mihalićeva tvrtka nije imala ni eura zarade, godinu nakon iznos se popeo na 442 tisuće eura, a 2021. na 3,47 milijuna eura prihoda. Da se biznis isplatio, pokazuje automobil od najmanje 350 tisuća eura koji vozi mladi Mihalić. Građani čije sjedište tvrtke u centru Varaždina zgroženi su informacijama u medijima. Mislim da on je dosta iskusan, ali sigurno ima sa strane nekoga koje je po uputama. Ja bi njega nagradio, ali bi kaznio ove koji su mu omogućili to. Jer mali iskoristio priliku, a obično se veli da prilika čini lopova. Posrediti i u čuzu, kaj drugo. Tako mladi i gle šta on radi, i tak se bahato i lopovlukom se takvim dali sve. To je za mene direktno zato. Bojim se da se više ničemu ne čudim kaj se događa. Ljudi su željni bez zarade, novaca, visokog standarda, nemaju strpljenja. Sve se promijenilo. Iz Halmeda nisu negirali činjenicu kako je kontrola primijetila da neka pakiranja nemaju adekvatno istaknute deklaracije na hrvatskom jeziku, što je protivno zakonu. Halmed vam provjerava svu dokumentaciju koja je potrebna za registraciju medicinskog proizvoda i nije u obavezi, a nije ni moguće provjeriti svaku kutiju koja se nađe u prometu. I evo, nažalost, ne znam sad da li će sad istraga neka ići, da li je to istina, ali sigurna sam da u toj pandemiji je bilo jako puno ljudi koji su htjeli na brzinu zaraditi i sigurno možda on nije jedini slučaj. Od Mihalićeve firme testove su nabavljale bolnice, domovi zdravlja, zavodi za javno zdravstvo i ravnateljstvo za robne zalihe. Oporba ističe da je vladajuća stranka HDZ na koljenima zbog još jedne afere. Imamo jednog mladog, poduzetnog i sposobnog dečka koji je to, zato je najpovoljniji, najsposobniji, najpametniji, najinovativniji, radi krasne biznise sa državnim tvrtkama i sa državom. Nakon toga se upetljava u poslovanje sa COVID testovima, zato jer je opet najpovoljniji, najinovativniji, najefikasniji, i onda na kraju dana saznamo da je to čudom, slučajnošću, spletom nesretnih okolnosti je tata ugledni HDZ-ovac. Ljudi su doslovce od COVID-a i umirali, a sve to da bi si HDZ-ov podmladak kupio Lamborghini. HDZ nas je ovime, odnosno njegov podmladak, naučio u doslovnom smislu riječi što znači biti izvozan. To je neviđena sramota. Profitirati na zdravlju naših građana. Nakon telefonskog razgovora s HDZ-ovcem, koji se, kako nam je rekao, savjetovao s odvjetnicima, na kraju je ipak odlučio osporiti sve informacije. U povodu vašeg upita u odnosu na sadržaj medijskih objava, osporavamo u cijelosti navode o bilo kakvom poslovanju društva koje bi se protivilo pozitivnim propisima i javnom moralu. Mihalića se već spominje u cijelom nizu prijestupa. Golema zarada u sumnjivim okolnostima i unosno poslovanje s državom za vrijeme pandemije očito ne prolazi neprimjećeno. Lucija Ptičar, N1, Varaždin. Iako je ministar Primorac upozoravao da neće biti značajnijih poreznih promjena, prvi mjesec super izborne 2024. godine nosi porezna rasterećenja na plaće. Iako se na novom paketu još intenzivno radi, plan je vlade da se ovog puta podebljaju plaće onih s najnižim primanjima, ali i da se dijela novca odreknu jedinice lokalne samouprave koje su ostvarile fine prihode u prošloj godini. I dok svi porezna rasterećenja pozdravljaju, jedni zamjeraju tajming, drugi moguća rješenja, a treći imaju svoj prijedlog. U izbornoj godini vlada priprema još jedan adut, veće plaće svima. Ministar financija priprema novi paket poreznih izmjena s kojima bi se startalo od 1. siječnja iduće godine. Detalja još nema osim političkih poruka. Ovo što je naznačio ministar Primorac predstavlja će novi paket poreznog rasterećenja, niz zakona koje ćemo donijeti tijekom jeseni kako bismo omogućili našim građanima da im se povećaju neto primanja. Prije svega se to odnosi na one s najnižim plaćama.
plaćama. Obol će dati i jedinice lokalne samouprave. Suficit u proračunu koje su ostvarile, fiskalni je prostor da plaće rastu u svim dohodovnim razredima. Vijest je to koja je pokvarila raspoloženje SDP-ovom županu Komadini, koji se s premijerom i županima družio u Opatiji. Porezna reforma koju najavljuje vlada je već viđen film, koji zapravo porez na dohodak preusmjerava, što je dobro građanima, veći porezni odbici, znači veće neto plaće, ali izbija proračune gradova, općina i županija. Malo dajem, pa malo uzmem. Očito je recept vladine politike. Podsjetit ću da smo velikom reformom povećali prihode od 2017. na ovom praktički svima, osim možda onima koji su najrazvijeni. U konačnici rezultati proračuna, to je suficit opće države 0,4%, govore o tome da su prihodi lokalne razine zaista bili visoki u 2022. I dobro, ako se ide s većim plaćama kroz poreze, zašto čekati iduću godinu, pitaju se u SDP-u. Inflacija nalaže drugačiji pristup. Da je sada pravi trenutak, dakle da se u idućih mjesec, dva, te porezne izmjene predlože javnosti, da mi to sve ovako malo prodiskutiramo i da od 1.7., dakle na polovici ove godine, već krene ta reforma zapravo u stvarnost, u realnost i da se plaće povećaju već od 1.7. Da, ali gdje je srpanj i gdje su izbori do kojih još ima vremena? Ovako poklon mogao bi se brzo zaboraviti. Klasičan PR koji HDZ radi i onda sve te krasne stvari idu prvi iduće godine. Znamo da iduća godina ona godina izbora. Poslodavci se ne zamaraju izborima. Manje poreze uvijek će pozdraviti. Znaju što bi njih razveselilo. Praktički uvedemo flat rate za porez na dohodak, jel, pa da ne bude 20-30%, nego da bude recimo 10%. To što su nam građani bogatiji, jel, to će biti manje iseljavanje. I sindikati imaju konkretne prijedloge koji bi zaustavili kritike koje dolaze od lokalne samouprave. Porez na nekretnine je također porez lokalne razine i kreiranjem pravednije oko porezivanja nekretnina mogu se stvoriti dodatni prihodi lokalnim jedinicama. Dakle, ovo što će im se sada kroz promjene u porezu na dohodak uzeti, moglo bi im se kompenzirati, da pače još i uvećati. Ipak, tko uvodi poreze u izbornoj godini? Makar i one za koje Kroflin kaže da su pitanje zdravog razuma. Za njih se svojedobno zalagao i ministar financija, ali kad nije bio ministar. Anka Bilić-Kiserović, N1, Zagreb. Puno je špekulacija o tome tko bi mogao postati novi vlasnik Fortenove. A kao jedan od mogućih spominje se hrvatski plinarski kralj Pavao Vujnovac. No članica uprave PPD-a, tvrtke koja posluje u sklopu Ena grupe, čiji je Vujnovac vlasnik, danas bunjena pred kamerama na to pitanje. Poslali smo upite na još nekoliko adresa. Ivana Tomić donosi detalje. Moguća kupnja Fortenove očito je nezgodno pitanje za članicu PPD-ove uprave. Vezano za Fortenovu, je li PPD zainteresiran za kupnju ja Fortenove Mitko? Ne možete nam ništa reći o tome? Ne, to ćete morati sa kolegicom Doroteo nakon ovog dijela oko Petrokemije. Za kupnju bi pak možda bio zainteresiran Saif Al-Kedbi, ali njegov savjetnik iz Dubaja za N1 Newsroom kaže kako ih nitko nije obavijestio o prodaji. Al-Kedbi i dalje tvrdi da je većinski vlasnik, iako su i ruske banke i on koji je otkupio udio pod sankcijama. Ako do tog procesa zaista dođe, ja sam siguran da će se on uključiti u to, da će se uključivati i na taj način potencijalno, ali prije svega moram naglasiti da je zaista neobičajna situacija da management kompanije pokreće prodaju kompanije bez suglasnosti i odobrenja vlasnika. Znači, nikakvu informaciju o tome nemamo. Pokušat će, dodaje Borojević, osporiti prodaju ako do nje dođe. Ali sve ovisi o sudskim procesima koje Al-Kedbi pokrenuo pred sudom u Nizozemskoj. Ukoliko se ovaj proces desi, a nakon toga na Vrhovnom sudu u Nizozemskoj, Vrhovni sud Nizozemskoj odluči u korist SB Karta, odnosno u korist vlasnika gospodina Al-Kedbija, onda su sve odluke koje kompanije međunarodne donele nevažeće, jer su donesene bez učešća dioničara koji je trenutno na Vrhovnom sudu u Nizozemskoj sa svojim žalbama. Kao još jedan mogući kupac spominje se i Podravka, ali danas nisu odgovorili na naš upit. Za oporbu je pak jasno kako prodaja neće moći ići bez Vujnovca u nijednoj kombinaciji. Ako izuzmemo, dakle, ovaj udio koji imaju Rusi, on je taj koji će imati dovoljno da odlučuje po kojoj cijeni će se to prodati. Tako da utjecaj Pave Vujnovca na hrvatsko gospodarstvo, ali nažalost i na hrvatsku politiku, o tome sam isto govorio, je prevelik.
Nije tu sve čisto niti za bivšeg SDP-ovog ministra. Postavlja se pitanje da li je Todorić, bivši vlasnik Agrokora, mogao isto činiti ovo što sada čine novi vlasnici, a to je da traže otplatu dugova kroz prodaju jednog dijela cijele te aglomeracije. Pitali smo i mirovinske fondove, jesu li oni zainteresirani za samostalnu kupovinu Fortenove ili kreditiranje druge tvrtke u tom poslu, poput Podravke. Odgovorila su nam tri. Iz AZ fonda rekli su kako nemaju komentara, iz Erste Plavog kako prate sve dostupne informacije i postupaju u okviru ovlasti, a iz Croatia osiguranja da nemaju saznanja o aktivnostima fondova u kojima imaju učešće u kapitalu. Konačna objava potencijalnih kupaca trebala bi se znati za oko 6 tjedana. Ivana Tomić, N1, Zagreb. Saborska oporba ujedinila se po pitanju saborskog poslovnika. Zajednički su s potpisima 69 zastupnika zatražili od Ustavnog suda odgovor na pitanje smije li oporba predlagati izmjene poslovnika nakon što Odbor za Ustav otklonio tu mogućnost. Jeste li suglasni? Šef Sabora i vladajuća većina odbili su u dnevni red uvrstiti raspravu o izmjenama poslovnika koje je predložila zastupnica Marija Selak Raspudić. Smatraju da takve izmjene može predložiti samo nadležni Odbor za Ustav, politički sustav i poslovnik. Nadam se da će Ustavni sud razmotriti ovaj zahtjev, da nećemo svjedočiti bilo kakvom obliku proceduralnog cinizma, da će ući u meritum pitanja i dati odgovor koji nam je potreban, a to je da teror većine nad manjinom nije dozvoljen. Poslovnik uređuje rad Sabora, postupke donošenja zakona i sve druge odnose u parlamentu. Selak Raspudić kaže da bi njezine izmjene otvorile Sabor prema građanima i osigurale da vlada mora odgovarati saborskim zastupnicima, što često izbjegava. Oporba je oko ovog pitanja jedinstvena. To je onaj dio u kojem se svi ovdje prisutni slažemo, a to je da zastupnici u Hrvatskom saboru koji imaju pravo predlaganja izmjena zakona, a u određenom broju, kada prikupe određeni broj potpisa i pravo predlaganja izmjena Ustava, pa kako onda nemamo pravo predlagati kao zastupnici izmjene poslovnika? Kada bi predložio odluku o raspisivanju referenduma da izađemo iz Europske unije, i to bi predsjednik Hrvatskog sabora uvrstio u dnevni red. Kada bi predložio odluku o promjeni granica Republike Hrvatske da Piranski zaljev ustupimo Sloveniji, i to bi predsjednik Hrvatskog sabora stavio u dnevni red, ali kada bi uputio prijedlog za izmjenu poslovnika kojom bi recimo povećao pravo sa 3 na 5 opomena, to predsjednik Hrvatskog sabora ne bi uvrstio u dnevni red temeljem odluke Odbora za Ustav. Ja mislim da je ovo dovoljna sličica koliko je ponašanje apsurdno. Ništa tu nije apsurdno HDZ-u. Oporbu optužuje da pokušava stvoriti kaos, te da je zbunjena. Poslovnik nije, dakle, u tom smislu formalno pravno zakon. Poslovnik ima pravnu snagu zakona, ali nije zakon. Prema tome, odredba koja govori poslovnika, koja govori o mogućnosti da zastupnici predlažu izmjene zakona, se ne odnosi upravo s tog razloga na poslovnik. Stručnjak za ustavno pravo Đorđe Gardašević ne dvoji. U ovom pitanju oporba je apsolutno u pravu. Ne radi se naime o tome tko ima pravo usvojiti promjene poslovnika. To po Ustavu ima pravo samo vladajuća pozicija, dakle onih 76 zastupnika. Međutim, ovdje se radi o jednom bazičnom pitanju, tko ima pravo predložiti promjene poslovnika, dakle promjene o kojima će se raspravljati na dnevnom redu u Saboru. To zaista bi morao imati pravo svaki zastupnik ili zastupnica, i to je minimum demokratske neke prakse. Gardašević smatra da je dobro što je oporba zatražila odgovor od ustavnih sudaca koji prema njemu nemaju težak zadatak. Nada se da će prihvatiti argumente oporbe. Ilija Jandrić, N1 Zagreb. Izabrana je nova vlada Federacije BiH, na vlasti koalicija SDP-a i HNS-a BiH, dok istodobno ispred zgrade traju prosvjedi bošnjačkih stranaka koje su danas u oporbi nakon jučerašnje odluke visokog međunarodnog predstavnika Kristijana Šmita. U međuvremenu je napadnuta i ekipa N1 televizije. Idemo uživo u Sarajevo, tamo je naša reporterka Tina Jelen Dizdar. Tina, što se dogodilo?
Pa dakle, što se tiče ekipe N1 koja je evo pratila te proteste ispred federalnog parlamenta dok se birala vlada federacije, dakle bio je to verbalni napad. Pokušavala je kolegica Aleksandra Tolj da razgovara i sa bivšom ministricom vanjskih poslova koja dolazi iz stranke Demokratske akcije kada je napadnuta od grupe koja je tu protestirala. Na vrijeme je reagovala specijalna policija, dakle ekipa je izmještena i to se sve na najbolji način dakle završilo. No, protesti su danas održali, oni su trajali zapravo cijeli tok ove sjednice, sve do potvrđivanja dakle, nove vlade federacije i rekla bi nije to samo bile probošnjačke stranke, naravno najviše bilo simpatizera SDA i DF koje evo danas i službeno odlaze u opoziciju. Bilo je tu i građana, dakle Bosne i Hercegovine, Sarajeva koji su došli da podrže, kako su kazali, građansku Bosnu i Hercegovinu. Analitičari su i ranije govorili da su ovi ljudi izmanipulisani, da jednostavno ne znaju zbog čega su došli i da ne znaju ni poznaju, dakle, odluke visokog predstavnika. To smo danas mogli čuti i od upravo SDP, odnosno trojke HDZ-a koji se kasnije obratili kratko novinarima nakon što je potvrđeno. Dakle, zaista, evo, kad su prošli izbori, dakle, imali smo izbore tek već u oktobru, mjeseci, 7 mjeseci nakon toga, tek sa odlukom visokog predstavnika, rekla bi, raspetljan je taj čvor. Dakle, premijer federacije, Nermin Nikšić, također se obratio novinarima, radi se o danas, o novom premijeru koji je kazao da shvata stranku Demokratske akcije, radi se o sistemu faktički koji vlada ovdje 25 godina, 30 godina, da odlaze u opoziciju, da se nada da će se oni sada reformisati s jedne strane, s druge strane, ali da nasilje se ne može trpiti. On je u svom programu obećao mnogo toga, veće penzije, veće invalidnine kako to biva sa svakom novom federalnom vladom, no ono što je u ovom trenutku zaista bitno za reći da smo mi imali tehničku vladu, dakle vladu tehničkom mandatu ovdje na području federacije koja je ušla u 9. godinu svoga rada. Odluke visokog predstavnika koje su jučer nametnute, različito su u federalnom domu, dakle se posmatraju, zato je sjednica trajala skoro 3 sata. SDA i DEF smo smatrali da te odluke su donesene prije svega u interesu HDZ-a Bosne i Hercegovine, da je tim odlukama betonirana ova stranka i na narednim izborima. S druge strane, upravo u HNS-u, dakle Hrvatskom narodnom saboru, smatraju da dio tih odluka je protiv hrvatskog naroda, dok SDP i ove stranke, uslovno rečeno osmorke, kažu kako je ostavljen taj uslovni rok od 12 mjeseci da se političari dogovore, nakon toga se nameću neka trajna rješenja, a ovo što je danas donio visoki predstavnik služi prije svega za deblokadu federacije. Dakle, dobili smo novu vladu. Još treba reći da neki su danas i postavili i to pitanje, dakle, govorimo prije svega o analitičarima. Stranka Demokratske akcije zapravo u federaciji bila pobjednička stranka, ona odlazi u opoziciju, dakle, na svim razinama je faktički izgubila i člana predsjedništva Bosne i Hercegovine, izgubila je i na državnom nivou, izgubila je na federalnom nivou i postavlja se opravdano pitanje kada će Bakir Izetbegović podnijeti ostavku. To su nam kazali neki danas s kojima smo razgovarali, jer ovo je zapravo zadnja razina na koju je mogao, dakle, koju je mogao da očekuje, no čini se da niko nije želio upravo sa njim u dijalog, a to su nekoliko navrata potvrdili i Dragan Čović i Nermin Nikšić. Dakle, naredne sedmice primopredaja vlasti, nova vlada na čelu sa premijerom Nerminom Nikšićem. Potpuno razumijem, potpuno je politički legitimno da SDA se protivi tome da prepusti vlast. Oni puno bolje od nas znaju šta gube. To ćemo nastojati demonstrirati u ovom periodu, da smo otvoreni za sve konstruktivne i kritike i prijedloge i suradnje. Dakle, ja bih bio sretan da oni na kraju pređu ovaj Rubikon i postanu opozicija kakva smo bili mi, a vi ćete se sjetiti koliko smo i u vrijeme pandemije i koronavirusa, koliko smo mjera predlagali kao opoziciona socijaldemokratska partija Bosne i Hercegovine, pa je čak i značajan dio mjera dobio podršku u parlamentu, ali nisu baš dobili i došli do realizacije kada je u pitanju izvršna vlast. Dakle, ja bih bio sretan da oni budu opozicija koja će podržavati sve ono što je u interesu građana Bosne i Hercegovine i kritikovati nas, prozivati i napadati za sve ono što smatraju da nije u redu. Reci.
Recimo i to da je zaista prljavo se igralo sa obje strane, da ne kažem na tri strane, dakle svih ovih mjeseci. Mnogo je bilo tu govora o kupovini zastupnika, o kupovini glasova. Danas je ova vlada potvrđena sa većinom od 51, inače većina 50, to je izuzetno tjesno. Vidjet ćemo kako će sutra u federalnom parlamentu, dakle, biti donesene odluke, obzirom da evo, dakle, potrebna je ta dvotrećinska većina za najvažnije odluke. S druge strane, 51, dovoljno je da jedan zastupnik ne dođe na sjednicu, zakona neće moći prolaziti. Hvala ti, Tina. Uživo iz Sarajeva, Tina Jelindizder. Političke stranke koje su formirale novu vladu pozdravile su odluku visokog predstavnika. SDA ga očekivano napala i optužila da djeluje koordinirano s hrvatskim premijerom. U napadima na Schmidta stranci SDA pridružila se i Demokratska fronta Željka Komšića, koja kaže da je intervencija visokog predstavnika brutalni napad stranca na ustavni poredak. Vidimo da utakmica nije fair i to nije dobro. I zato želimo da stranke koje su odlučile formirati vlast u federaciji sada što prije prionu promjeni izbornog sustava i da razriješi sve ako je moguće samostalno. Sa što znači, manje upliva međunarodne zajednice. Niste u koordinaciji sa Schmidtom kako SDA kaže? Pa to je njima najlakša varijanta sada, da optužuju sad Hrvatsku da nešto urgira preko Schmidta, da uređuje odnose u Bosni i Hercegovini. Ne, naša pozicija je jasna, čvrsta, kontinuirana. Hrvatska je prijatelj Bosne i Hercegovine, susjed Bosne i Hercegovine. Papa Franjo danas je na trodnevnom pastoralnom posjetu u Mađarskoj, prvom njegovom putovanju od kad je krajem ožujka bio hospitaliziran zbog bronhitisa. Očekuje se da će rat u Ukrajini, migracije, europski kršćanski korijeni biti na vrhu dnevnog reda u njegovim javnim obraćanjima, ali i razgovorima u četiri oka s premijerom Viktorom Orbanom. Franjo i Orban razlikuju se u stavovima prema više stvari, poput oštrog protumigrantskog stava mađarskog premijera, ali i postavljanja prema ratu u Ukrajini. Budimpešta i dalje zadržava odnose s Moskvom, te odbija poslati vojnu pomoć Kijevu. Papa, koji poziva često na opću zabranu trgovine oružjem i smanjenje proizvodnje oružja, ipak je naglasio da je slanje oružja u Ukrajinu moralno prihvatljivo ako se koristi samo za samoobranu. A livello internazionale pare persino che la politica abbia come effetto quello di infiammare le anime affinché di risolvere i problemi. Dimentica della naturalità raggiunta dopo gli orrori della guerra, regredita a una sorta di infantilismo bellico. È dunque essenziale ritrovare l'anima europea. L'entusiasmo è il sogno dei padri fondatori, statisti che hanno saputo guardare oltre il proprio tempo, oltre i confini nazionali e i bisogni immediati, generando diplomazie capaci di ricucire l'unità, non di allargare gli strappi. Sudanske oružane snage prihvatile su produljenje prekida vatre postignutog posredstvom Washingtona i Rijada za još 72 sata nakon što u ponoć isteklo prethodno, koje je donijelo zatišje i omogućilo evakuacije stranaca koje još uvijek nisu završene. Stotine ljudi su ubijene u sukobu koji traje puna dva tjedna, a koji se odvija između regularne sudanske vojske i suparničkih paravojnih snaga za brzu potporu, koje su upletene u borbu za vlast koja prijeti destabilizaciji šire regije. Primjer je dovelo do zatišja u borbama, ali ih nije potpuno zaustavilo. Trebalo isteći u ponoć i mnogi su strani državljani ostali zarobljeni u zemlji unatoč egzodusu tijekom proteklih nekoliko dana. Kriza je izazvala veliki izbjeglički val. Tisuće Sudanaca pobjegle su u okolne države, a UNHCR procjenjuje da bi oko 270 tisuća ljudi moglo pobjeći samo u Južni Sudan i Čad. I za kraj pogledajmo kako nas vrijeme očekuje tijekom produženog vikenda. Kristijan Božarov. Dobar večer, poštovani gledatelji. Sve nas zanima kako nas to vrijeme očekuje sljedećih nekoliko dana, no prvo kratko o današnjem danu. Počeo je sunčano, no tijekom dana smo primijetili dolazak ovih oblaka nad Hrvatsku, koji su sakrili sunce, a mjestimice u ovim kasnim popodnevnim i večernjim satima dali na sjeveru Hrvatske i koju kap kiše. U nadolazećoj noći, pa i sutra, oblaka će nad cijelom Hrvatskom biti dosta. Sutra sredinom dana moguća su i kraća sunčana razdoblja. Međutim, ono što je značajno spomenuti, da će u poslijepodne
popodnevnim satima mjestimice biti i kratkotrajnih pljuskova praćenih grmljavinom i to prije svega u dijelu unutrašnjosti, kako središnje, tako i gorske. Čini se da će najviše suhoga vremena ipak biti duže jadranske obale. Temperature zraka relativno visoke, tijekom noćnih sati i unutrašnjosti, pa uglavnom oko 10 ili malo ispod 10, u gorju 6-7, duž jadranske obale i na otocima to će biti i do 14-15 stupnjeva uz većinom slabo do umjereno jugo ili jugozapadnjak. Dnevne vrijednosti, još malo više nego prethodnih dana, subota će vjerojatno biti najtopliji dan ovog tjedna uz brojke koje će se u cijeloj zemlji popeti na 20, ponegdje 22-23 Celzijeva stupnja. Biće ugodno toplo. Uz eventualni poslijepodnevni pljusak na sjeveru zemlje može kratko osvježiti. Sljedećih dana, tijekom produženog prvomajskog vikenda, promjenjivo vrijeme. Evo vidimo, svaki dan će se izmjenjivati oblaci i sunčana razdoblja i teško je uopće izdvojiti i jedan posve suhi dan. Kiša će biti ipak rijetka, prolazna, neće padati po cijele dane, a temperature zraka ostaju ugodne. Tek početkom tjedna, tamo oko utorka, kiša bi mogla biti nešto jača, ali nakon toga slijedi i smirivanje u srijedu. Slično i na Jadranu, kombinacija oblaka i sunca, mjestimični pljuskovi, ponegdje praćeni i grmljavinom, no bit će i dužih suhih perioda i ponešto sunčanih razdoblja uz uglavnom slab vjetar. Nešto češća kiša i ovdje će biti sa ponedjeljka na utorak. Za kraj ponovimo, produženi vikend donosi nam promjenjiv tip vremena, izmjenu oblaka i sunca, mjestimice može biti kiše ili pljuskova, malo češće u unutrašnjosti, ali ono što je dobra vijest, ostaje nam relativno toplo. Evo vidimo da će temperature biti uglavnom oko 20, u ponekim danima i malo preko 20. Ugodan nastavak večeri. Pratili ste Dnevnik, svakako ostanite uz naš program. Informirajte se na našem portalu n1info.hr i društvenim mrežama. Ugodan vam vikend i doviđenja.